Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobra večer. Blagdan je Cvjetnice, nedjelje muke gospodnje. Posljednja je to nedjelja prije Uskrsa, a diljem Hrvatske vjernici su je obilježili u skladu s tradicijom, odlaskom na misu, križnim putem ili čak kupanjem u moru. S maslinovim ili palminim grančicama u rukama. U procesiji na misu. Slavi se blagdan Cvjetnice, nedjelja muke gospodnje. Blagdan koji sam naslijedila i od roditelja, moji roditelji od svojih roditelja, ja sam svoje djeci prenijela. Naravno, tradicija je obiteljska, evo ko što vidite, znači to i prenašamo na dalje korijene naše obitelji, da se znači nedjelja prije Uskrsa obavezno ide na misu. Vjernici se sjećaju kako je narod Isusa dočekao u Jeruzalemu, bacajući pred njega cvijeće, maslinove i palmine grane. Zatim se prisjećaju njegove muke. Uđimo u veliki tjedan, ne samo liturgijski, nego i srce. Ne samo da bismo se prisjetili onoga što je bilo, nego da bismo dopustili Kristu danas da uđe u naš Jeruzalem, u našu dušu, u naše obitelji. Posljednja je to nedjelja pred Uskrs. Isus ne želi samo da slavimo, već i živimo Euharistiju, poručio je nadbiskup Uzinić. Kako to možemo činiti? Pa tako da Isusu dozvolimo da nas kroz Euharistiju također preobrazi, da ne samo učini pretvorbu u kruhu i vinu, nego da i u nama. Nadbiskup Kutleša vjernicima je poručio križ je početak pobjede i središte naše vjere. Bog ne odgovara na grijeh mačem, nego srcem probodenim iz ljubavi. Zato je križ za nas otajstvo u kojem gledamo Božju nježnost i Božje milosrđe. Isusove muke prisjetili su se vjernici u Mariji Bistrici. Rekli bi kak te, bez hrane ne možemo, a ovo je duhovna hrana, pa ona nam isto nas nosi koliko i ona. Nekako se želimo odužiti Isusu time što je on trpio, pa onda i mi malo patimo, evo dok prođemo tih 14 postaja. Ovo mi znači duhovni mir, pogotovo ovdje u Mariji Bistrici. Dubrovčani su molili tradicionalni križni put na padinama Srđa. Tradicija je i dan početi umivanjem u cvijeću. Stavim latice u vodu i jaja i onda se umijem ujutro i jajima pređem preko očiju kao za dobar vid. Razno cvijeće koje imamo, onda iz vrha, to sve lijepo nakupimo i onda djeca peru, umiju se ruke, lice. A Cvjetnica u moru tradicija je udruge Opatijski kukali. U more u Mošćeničkoj Dragi ušli su s palminim granama, unatoč temperaturi mora od 15 stupnjeva. Ovo je već jedna kamilica. Sretni smo da možemo proslaviti zajedno, da se okupljamo, da širimo dobre vibracije. Najbolje moguće kupanje, evo, tako bi rekao, tako mi prvi dojam. Sve mi se u organizmu razigrava. Današnjim blagdanom počeo je veliki tjedan. Spomen na posljednje Kristove dane, muku i smrt. Počinju pripreme za najveći kršćanski blagdan, Uskrs.